Hajduk nema igru, to se vidi. Mnogi treneri i analitičari su upozoravali na to cijelo vrijeme. I to je jučer ta slika Hajduka, evo ti si spomenuo izjavu predsjednika Jakobuša, koje se stvarno nema što dodati, evo on više ni nema. Promijenio je puno trenera. Rekao je ranije kad su izgubili onaj super kup u Zagrebu da bi mijenjao koliko god treba, ali evo jučer nema. Nema više ko doći na tu klupu, a nema ni potrebe. On zna da vjerojatno sad nikakva smjena ne bi donijela ništa jer se sve je izgubljeno. Jakobušić je rekao prije 3 godine da želi da njegov Hajduk bude, da se uvijek bori za naslov. I da ljudi odlaze zadovoljni sa Poljuda. Da bude igrački jak. Da se bori za naslov. Nije i da bude gospodski. I jučer se sve to... Mm-hmm. Sve se to jučer raspalo. Mm-hmm. Tužan je bio dan i ti dani svi za navijača Hajduka, ali prije svega potpuno, sad je glupo biti general nakon bitke, ali već od početka sezona se također govori da ta energija, taj ambijent koji je prerastao sam Hajduk, ti ljudi, ti članovi, ta količina, ta energija koja se više ne može kanalizirati ni prema sucima, vidjeli smo da je suđenje kako je bilo ove zadnje dvije utakmice, mm-hmm. stvarno treba naglasiti tu razliku, tako je. Ni prema HNS-u, ni prema upravi, pa čak se nego prema Dinamu se kanaliziralo, zapravo prema njihovim igračima koji su slavili. Dobro, to je slabost. To je takva jedna, ali kažem, znači negdje se moralo kanalizirati neopravdavajući apsolutno nikakve nerede. Ono su zapravo po meni, ja mislim, i najveći neredi nakon onih, nakon Šokotina nastupa na Poljudu. Mislim da to je stvarno sramota.